Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. I u ovoj jesenskoj shemi nastavit ćemo serijal emisija o Međugorju, 34 godine milosti, jesmo li razumjeli i prihvatili župa crkva u Hrvata općenito odjeci u svijetu. S nama je u studiju sestra Janja Boras, školska sestra Franjevka. Rekli bismo, a vidjet ćemo poslije i zašto, naša časna sestra. Sestra Janjo, dobro nam došli. Hvala lijepa, bolje vas našla. Evo samo par riječi o vama za naše slušatelje, za one koji vas ne poznaju. Sestra Janja Boras pripada družbi školskih sestara Franjevki, provincija Svete obitelji sa sjedištem u Mostaru. Ove godine navršava 50 godina života u samostanu i kao što sama kaže, to smatra velikim blagoslovom i za sestru Janju je ovo posebna godina milosti. A u proteklih 50 godina boravila je radila u nekoliko različitih mjesta i obavljala različite redovničke službe koje joj je zajednica povjeravala. Njezina dulja boravišta bila su Sjedinjene Američke Države, Hrvatska župa New York, Međugorje, Bjelopolje, Mostar, pa opet Međugorje i sada na kraju Mostar. Trenutno se nalazi i živi u samostanu u kojemu već dugi niz godina sestre imaju svakodnevno klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom, što sestru Janju, kako sama kaže, čini osobito ispunjenom i blagoslovljenom. Evo, sestra Janjo, par riječi o vama, ali ono bitno o Međugorju ćemo tek čuti. Vi ste u Međugorju živjeli i djelovali u prvim godinama. Te su godine bile prepune događaja. Sve ste ove godine dolazili i izbliza Međugorje živjeli i promatrali. Teško nam je ovo malo vremena dotaknuti sve ono važno o čemu nam vi možete govoriti, no ipak krenimo redom. Kako je Međugorje izgledalo 1981. kao mjesto, župa, ljudi? Dobro ste rekli, malo je vremena za puno toga izreći ili analizirati. Pa teško mi je reći jer sam prethodno dugo izbivala izvan domovine i Hercegovine. Po povratku iz Njujorka bila sam u Bijelom polju, u mirnom samostanu u kojem sam uživala blagodati redovničkog zajedničkog života. Poželjala sam ostati u toj oazi u kojoj je bio organiziran molitveni život i visoki stupanj zajedništva koje mi je u Americi nedostajalo. Tada su počeli oni prvi karizmatični molitveni seminari. Naša zajednica se dobro uključila. U našem samostanu održavali su se duhovni tečajevi koje je držao i predavao nam profesor Tomislav Ivančić. Te naš framladen Herceg nam je ponudio kontemplativne tečajeve te lekcije divina ili hrvatski rečeno božansko čitanje. Tako smo mi već od davne 1080. godine pa do današnjih dana prakticirali božansko čitanje. Razlamanje Božje riječi baš u Bijelom polju. Nakon povratka iz Njujorka bila sam radosna što mogu u miru biti u našoj matičnoj kući. No ta radost nije dugo trajala. Po ljetnom godišnjem premještaju premještena sam u župu Međugorje. Vijest me šokirala. Bilo mi je teško. Obuzivao me strah od svega, pogotovo od onog svetog. Gospodine, nisam dostojna. Jer se nisam stvarno osjećala dostojno biti u neposrednoj blizini svetoga. Ali sve se pretvorilo u blagoslov. I zato sam neizmjerno Bogu zahvalna baš za te prve dane provedene u Međugorju. Mi sestre, govoreći o župi, mi sestre nismo bile eksponirane da bismo mogle procijeniti i procjenjivati stanja bilo koje župe, pa tako i Međugorja. Naša zadaća je služiti u skrovitosti, pogotovo u ono željezno komunističko doba. Kako je izgledala župa Međugorja 81. do ukazanja, ja zaista ne znam. Sjećate li se kako ste i kada prije 34 godine čuli da je Gospa došla među nas? Da, toga se dobro sjećam. Bilo je to kasno u noći, 29. lipnja 1981. godine.
Nije bilo dileme, povjerovala sam i odmah rekla, hvala Bogu da nam je poslao svoju majku. Naš razgovor je bio kratak, jer je sestra bila umorna koja mi je prenijela vijest, a ja još umornija i ostala sam te noći budna, razmišljajući o onome što mi je rekla. Kako ste primili tu vijest? Što pa ste proživljavale? Već sam odgovorila da sam tu noć u kratkom razgovoru poslije odlaska sestre iz moje sobe ostala budna. Naravno, pozitivno, od prvog trenutka. No ipak moram ovdje napomenuti da me je do brda Crnice doveo moj rođak svećenik fratar. Majke su nam bile sestre. On me praktično doveo i Isusu jer je on prije mene otišao u sjemenište, a kao djeca bili smo jako povezani. Pa stoga spominjem da sam prvi put otišao u Međugorje sredinom srpnja baš s njime. On je rekao i spomenuo moje krsno ime Štefe, tamo se zaista nešto događa, hajdemo. I pošli smo, mnoštvo ljudi je bilo na brdu u 15 sati. Vruć dan, samo kakav se može zamisliti u Međugorju, odnosno na brdu Crnici. Nikome ta vrućina nije smetala. Molitva krunice zvučala je kao najfinija glazba koja se uklapala u moje unutarnje stanje. Ni sama ne znam kako smo se našli u crkvi na večernjoj misi. Program je trajao do 23 sata. Znam da sam bila vrlo sretna. Vrijeme provedeno u molitvi mogu nazvati darom koji se ne može opisati niti prepričati. Poseban je to trenutak, doživljaj od kojeg se i danas crpi snaga. Dakle, vi ste tih prvih dana, prvih mjeseci bili kao časna sestra na službi u Međugorju. Što se događalo tih prvih dana? Znamo to iz knjiga, čuli smo iskustva mnogih. Kako ste vi to doživjeli? Da, jest. U Međugorju se puno napisalo i još će se pisati. U prethodnom pitanju odgovorila sam o svom prvom doživljaju, kako već rekoh, od kojeg danas crpim snagu. Znamo da su fratri u početku bili oprezni, što je razumljivo i zapravo dobro. Kako su sestre Franjevke reagirale? Kako i sami rekoste, svećenice fratri morali su biti oprezni zbog obostrane strukture vlasti, kako crkvene, još više državne. Bilo je to željezno doba komunizma kad se samo za jednu riječ ili vic odvozilo u Čelovinu u zatvor. Mi sestre, kao žene, bile smo hrabrije. Odmah smo u skupinama organizirale odlaske u Međugorje pješice. Naša ruta bilo je Bijelo polje, brdo Crnica, pa natrag na svetu misu i na ispovijed. Dosta naših sestara bile su dobrovoljci, pod navodnicima. Pomagale su nam na razne načine. Većina od njih koje su radile u bolnici, posebice one u Mostaru, uzimale su ljetne godišnje odmore i provodile ih u Međugorju, u molitvi i pomaganju nama sestrama koje smo bile dodijeljene toj župi. Pomagale su nam u različitim našim potrebama, u spremanju i održavanju crkve, kuće, prihvaćanja hodočasnika, pa čak i medicinskih usluga, jer tada u župi ništa nije postojalo i sve je bilo nekako zabranjeno. A sestre su bile uvijek dobre samaritanke. Bilo bi nepravedno da ne spomenem naše sestre Dominikanke Skočule. One su odmah pristupile poslu i pekle su hostije i krišom ih donosile u Međugorje. Toliko je bilo ljudi koji su željeli na sakramente svete ispovjede i pričasti, pa su nam te sestre bile dar s neba. I tu se još povezuje jedna poveznica između svetog Franje i svetog Dominika. Gospa se ukazala u Franjevačkoj župi, Dominik je promovirao krunicu, ali sestre i Franjevke i Dominikanke nisu se nikoga i nikoga bojele. One su se pobrinule da Gospodinu služe i zato mu i njima, a i Gospodinu hvala sada i uvijek.
Poštovani slušatelji, pratite Zrcalo, radio postaje Mir Međugorje. Razgovaramo sa časnom sestrom Janjom Boras o 34 godine milosti u župi Međugorje i njezinim sjećanjima. Sestra Janjo, rekli ste koliko je bilo željezno teško vrijeme. Progoni ondašnje milicije, zatvaranje frajoze Zovke, vi ste tada bili ovdje. Da, o tome se nikad dovoljno ne može ispričati. Tadašnji progoni milicije ili današnje policije, odnosno ondašnje milicije i straže postavljene na svaki punkt, odnosno svako raskrižje Međugorske župe, bilo je strahovito. Vidioci su odvoženi po zatvorima i psihijatrijama, župljani, pritvarani, ispitivani i pod prijetnjom da sve moraju zanijekati, inače ruše državni poredak. No, to nije bilo baš lako, jer ako je Bog s nama, onda su ljudi bili neustrašivi i unatoč svemu, oni su i dalje župljani svjedočili da se Gospa ukazuje. Vidio se, nitko nije mogao smesti i to je za mene bio veliki znak. Kako sam već spomenula da sam premještena te morala ići u župu Međugorje i zaista sam napustila Bijelo polje 13.8.81. A već 17.8. fra Jozo i fra Ferdo su uhićeni u ranim jutarnjim satima i odvezeni u nepoznato. Svi mi ostali koji smo se zatekli u župnom uredu bili smo u kućnome pritvoru. Uslijedila su pusta pretraživanja, pretresi, župni ured i sve oko njega, te kokošinjac, crkvu, otvarali su svetište, svetohranište i gledali što se u njemu krije. I tako da smo negdje do 3 sata se vrtili oko župnih prostorija, svećeničkih soba, te crkve sakristije i kokošinjca. Mi sestre smo živjele u malom skromnom stančiću koji se sadržavao od jednog vrlo skromnog higijenskog čvora te 2 sobica. Jedna je bila za spavanje, druga je bila za kao peglaonica, odnosno služila je za pripremanje crkvenog i našeg rublja. U taj mali stančić trebao je ući fra Zrinko Čuvalo, pokoj mu duši, jer je on bio kao svjedok ispred župe da oni rade pod navodicima svoj posao i to korektno. On se zakleo i rekao, možete me ubiti, ali nikada neću prekoračiti sestarski prag. Ja nikada nisam ušao u sestarske prostore, niti idem danas. Radite što hoćete, ja ne idem tamo. Za živo čudo, oni su ostali šuteći i onda su pošli ti milicajci i s njima jedna žena u civilu koja je nas sestra prethodno pretresala, doslovce da nam je skinula redovničku odjeću i malo nelagodno mogu kazati, zavlačila ruke tamo gdje nije baš uputno i tražila da slučajno nemamo kakav materijal protiv ondašnje države. No, ta agonija je prošla u župnom uredu, a sad nastaje druga u našem sestarskom stanu. Kako rekoh, živjeli smo u skromnom stančiću, 5 nas je spavalo što na podu, što na krevetima, a sve naše stvari bile u koferima. I onda su, ta žena je ugledala jedan kofer američki i pokazala je prstom da se taj kofer skine. Kad su ga skinili, otvorili su ga i izbacili su sve stvari napod. I prvu stvar što je ona uzela je jedan fascikl u kojem su bili svi moji dokumenti, počevši od konstitucija na koje sam se zavjetovala do adresa i tih dopisa koje sam primala kao dekrete od svoje zajednice. Sve sam to čuvala kao neku dragocjenost, odnosno nešto što je meni bilo vrlo dragocjeno. A kad je žena uzela fasciklu, ja sam samo u sebi rekla, Gospodine Isuse, duše sveti, ti znaš kako ćeš ih spriječiti. Ako dođu do adresara, meni ne gine 40 godina zatvora. Jer tada sam se vratila iz Amerike i imala sam sve adrese naših
ljudi, emigranata koji su bili naši župljani, naši prijatelji. I da dopunim to, evo, imala sam adresu od Rade Artukovića, sina pokojnog Andrija Artukovića. To ni u najluđoj ludosti nisam smjela imati. Ali ja tada nisam smatrala da je to nešto krivo. On je naš župljan i ja ne znam što je njegov otac radio, niti on zna šta je moj otac radio, no UDBA je znala. I kako sam rekla, duše sveti, ti sada pokaži svoju snagu i Mario, zaštiti me. Tog trena žena je počela čitati naše konstitucije koje počimaju. Ovim se potvrđuje da sestre pripadnice školske sestara Franjevaka žive evanđelje po pravilu žive evanđelske savjete siromaštvo, čistoću i poslušnost po pravilu svetog Franje. Tako, to su bile stare konstitucije. I ona je to pročitala, pogledala u me i rekla, šta je ovo? Kažem ja, pa to je moje životno pravilo. Žena je uredno složila konstitucije, stavila u fascikl, zatvorila ga i bacila ga na pod. Ispod tog fascikla bio je jedan veliki album, a ja sam ondašnjih godina bila mlada i naravno nije bilo video zapisa, ali je bila su fotografije. I onda su se njih 12 sletlo na taj moj album i onda su čupali slike poznati lica, koje, odnosno osoba koje su njima tada bile zanimljive. I onda su pisali sliku po broju i po broju. Časna sestra Janja Boras je u tom i tom društvu. Ali meni više to nije bilo važno. Ja sam tada osjetila blizinu Božju, da me je Gospa zaštitila. I oni su to odnijeli, otišli su. I tada mogu reći da sam doslovce od straha ozdravila. Ja sam bila paranoično bolesna od straha, i to straha UDBA. Znala sam, u emigraciji sam čula puno toga, koliko je naših ljudi pobijeno, koliko naših ljudi progutano od školiko, i sad ja kao časna sestra znala sam da me neće to mimoići. U tom trenutku sam vidjela sve naše sestre koje su ostavile život u zatvorima, počeši od sestara koje su iz Međugorja, sestra Viktorije Vasilj i drugih, ili Emilija Vasilj, sve je to prošlo kroz zatvore. I tog trenutka u mene se odio film i rekla sam, Gospe, ti možeš nas zaštititi. I u tom trenutku se dogodilo čudo. I to je za mene bilo prvo čudo koje ja nikada zaboraviti neću, ali istodobno ja sam oslobođena od straha. Od tada, prije evo 34 godine do sada, mene je snalazilo jako puno križeva i neizvjesnosti. Uvijek sam znala da će Bog mene izvesti na put. I to je doslovce moje duševno i fizičko ozdravljenje. Evo, jedno ste tu međugorsku fazu tako detaljno srcem opisali. Jeste li osjetili da je Međugorje imalo neke svoje faze? Kako ste vi vidjeli sve ove godine? Da, Međugorje je imalo svoje faze i onda i danas. U prvim danima Međugorja, kad sam ja barem došla u župu, uglavnom svi župljani, ali svi naši okolni vjernici su se slijevali u župu i dolazili na brdo, molili, dolazili u crkvu. I ja sam tada osjećala kako taj narod, naš narod, odiše nebom. Ne, u svakom čovjeku je bilo tjeskobe, naravno, bilo ljudi bolesni, bilo je ljudi sa raznim problemima, ali kad bi došli u Međugorje, u zraku se osjećala jedna božanstvena kupaonica u kojoj su se ljudi stvarno osjećali kao u nečemu što ih ozdravljuje, što s njih skida težinu života, strahova, bolesti i svega. I nakon izlaska iz crkve, svećenjeg programa, moglo se vidjeti kako su ti ljudi bili blagoslovljeni. Ja ne želim reći riječ sretni, jer što je sreća? Sreća je varljiva, ali sam na licima čitao blagoslov pomirenja i zadovoljstva koje, evo, nažalost, danas, pa nisam ni u prigodi da mogu vidjeti, ali tada sam u toj fazi vidjela Međugorje, ako govorim u postocima, 99% sretnih, blagoslovljeni ljudi koji su dolazili u Međugorje. Ne samo župa Međugorje, nego i naša okolna mjesta. Pa i vas, gospođo Marija, sjećam se kad ste došli kao studentica prvih dana sa ovim patrom Rađom ili drugim, evo, da ne spominjem imena, koliko ste radost donijeli. Evo, nadam se da tu radost i sada živite, unatoč problema koje nosimo i nosit ćemo ih, ali sigurno smo
Sigurna sam da nismo sami i da se oslanjamo na majčinu ljubav i njezinu ruku, vodilju. Da, što bi mi svi bez nje, a sestra Janjo, što je za vas osobno Međugorje? Kako ste doživjeli Gospin dolazak, majčinske poruke i pozive? Za mene osobno Međugorje je veliki dar neba. U Mariji Gospodin je pohodio i još pohađa narod svoj. Njezin hvalospjev ili Elizabetin hvalospjev ili hvalospjev starca Šimuna ocrtava te 30 godine i ocrtavat će još. Za mene osobno, majčin vapaj da nam pomogne da dođemo njezinu sinu. Ja ne bih htjela citirati ni jednu poruku Gospinu trenutno, premda je iznaden mnoštvo na pamet, ali bih citirala jednu koja je zadnja zapisana u Svetom pismu. Učinite sve što vam kažem. I dok kažem da ne bih htjela citirati nijednu poruku, ipak mogu se osvrnuti na to da je došla da nam kaže da Bog postoji. Bog postoji i da stavimo njega na prvo mjesto. Zaista, to je za mene jedina i najvažnija poruka i bojim se ako nije Isus na prvom mjestu, ako nije Bog na prvom mjestu, onda se ta faza prve ljubavi u mene, nažalost, pomalo pomiče i bojim se da ne izgubim tu milost koju mi je Bog dao. Jer dar je koji se može izgubiti. Ali onaj tko na daru radi, tko moli, tko sam sebe duhovno potkresava, što bi netko rekao, može živjeti od toga i moliti da ga Bog i Gospa nikada ne napuste. Faze Međugorja su prolazile ili Međugorje je prolazilo kroz razne faze progona. Nije mene strah progona koji dolaze svana, ili iz države ili iz crkve. Mene je strah da moja faza ne zakaže. Da ja, kao vjernica, kao časna sestra, ne zakažem. A to je, ako ne živim zaista poziv pomirenja, o kojem ona govori, praštanja, i ako nije Isus u mom srcu na prvom mjestu. Ako nisam spremna oprostiti, a danas je najveći problem i najveći dar biti spreman pitati oprost i moliti za oproštenje. Sestra Janjo, Međugorje danas u vama. Jedna vaša poruka za kraj našim slušateljima. Ono je u meni, ali bojim se da se ne udaljim. I to već ponavljam, jer svakog mjeseca kad stigne nova poruka ili kad smo je mogli čuti, pitam se koliko sam živjela prethodnu. U duhovnom životu nema stagnacije, ili rasteš ili kržljaš. Biti kršćanin, biti Gospin svjedok, recept je molitva, mora postati radost. Biti u miru sa svakim koliko je do mene, biti spreman praštati i usidriti svoje srce u Gospodinu i u njemu je doslovce disati. Poruka slušateljima, poruka svima nama, neka Gospodin vodi svoju crkvu. Nemojmo se udaljiti od nje. Neka Marija bude uzor službenice Gospodnje nama svima. Neka ljubav pobjedi svaku mržnju. Neka Kraljica mira nas prati. A ljubav, velikim slovom, naće put do svačijeg srca. Sestra Janjo, ime svih naših slušatelja, hvala vam od srca za ovo dragocjeno iskustvo. Iskustvo koje ste ispričali, mnogi nisu nikad čuli, mogli zamisliti, posebice mlađe generacije, da se to sve moglo dogoditi. Od srca vam hvala. Bogu hvala. Poštovani slušatelji, bilo je to još jedno zrcalo. Radio postaje Mir Međugorje. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima za tjedan dana u ovo isto vrijeme. Mir i svako dobro vam žele Anton Vasilj i Marija Duganđić.